Ja bih samo htio reći, gledajte, ključna je rečenica u kojoj je gospodin, sad se vraćam na izjavu da gospođa, dakle Lidija Mraz, nije asistirala. Ja sam se potrudio da ja ne budem neki tumač. Asistencija je latinska riječ koja u prijevodu znači pomoć, potpora, suradnja, sudjelovanje, pomaganje. Ja sam uvjeren da vi možete sebi prevesti sami što je to kada gospođa Lidija Mraz drži nogu pacijentu dok neki drugi ljudi iz tima operacijskoga rade nešto drugo. Dakle, da je dio tima da pomaže tim ljudima od kirurga, instrumentarke, anesteziologa i svih drugih. Ona je radila nešto što je, evo, gospođa Matak, to je bila pomoćnica, obična instrumentarka, tako da. Kako ja ne bi tumačio, a nužno je da vam pročitam dio njenog iskaza. Ona kaže ovako, znači Ivanka Matak. Pomoćna instrumentarka dvori glavnu instrumentarku. Šef djelatnosti zove pomoćnu i dovodi spremačicu odjevenu u zelenu uniformu. Pomoćna preuzima i moli spremačicu da primi nogu pacijenta koja mora biti u zraku da se iscijedi krv. Znači, dok je držala nogu, cijedila se krv. Pomoćna priprema bljedu stazu, skida dijelove stola i postavlja holder. Ulazi operater te pomoćno moli spremačicu da drži nogu pacijenta da se opere operativno polje. Za to vrijeme pomoćna dvori instrumentarku. Pomoćna preuzima nogu pacijenta te moli spremačicu da se pomakne sa strane pored ormara. Operater i instrumentarka pokrivaju operativno polje. Pomoćna pušta nogu pacijenta i sve je sterilno. Pomoćna se instrumentarka povlači kameru sterilno, u to vrijeme instrumentarka daje signal pomoćnoj instrumentarki da pogleda spremačicu koja stoji i dalje pored ormara. Pomoćna instrumentarka vidi da je spremačica orošena znojem, izvodi je iz sale, stavlja na stolicu, predvode sale i tako dalje. U jednoj drugoj izjavi, a vi ćete ih dobiti, vidjet ćete isto tako, jedna od akterica ili aktera kaže da ovaj dakle, operater povlači skalpelom preko koljena. I vidi se jasno da je gospođa Mraz bila u momentu nazočna, dakle kad se rezalo tkivo na koljenu. Međutim, ja bih rekao da zaboravimo svi igru riječi, šta je to bilo preoperativno, ne znam, je li to bila priprema operacije. Vrlo je važno da shvatimo da je i u onom nalazu i mišljenju koje sam dao na prvoj konferenciji vještakinja ustvrdila, dakle, da je protuzakonito da spremačica sudjeluje u tome u čemu je sudjelovala. Dakle, ona je sudjelovala u nečem što je protuzakonito i za što nije, dakle, bila osposobljena. Imala sam zakazan pregled kod doktora Čatkovića, koji je moj psihijatar, kojem se zahvaljujem na ukazanoj pomoći i na savjetovanju da se odem liječiti u Viroviticu, da se tamo vide njihova nalaze i mišljenja stručna, pošto su tu poneki pobijali. A ona liječnica, došavši k njoj u poslijepodnevnim satima, nakon pregleda psihijatra i nalaza, ona je meni rekla da ja glumim, da šta bi ja htjela dalje bolovanje, da ona nije kriva što imam problema sa poslodavcem. Tim ona je meni htjela zaključiti bolovanje, što sam ja otišla od nje u hitni prijem, gdje sam imala jako visoki tlak i upućena sam nazad k njoj. Kad sam se vratila, ona je rekla sad idete odmah psihijatru jer ste počeli histerizirati. Ja sam rekla nema problema, može, ja idem odmah. Došavši tamo, ja sam imala strašno visoki tlak, 210-110 i ja sam observirana na odjelu psihijatrije, gdje sam dobila adekvatnu terapiju i prebačena sljedeći dan na odjel interne. Zatim sam imala zakazan termin kod doktora Čatipovića, koji mi je, i ovim se putem javno zahvaljujem, što je vrhunski stručnjak i prije svega čovjek, i uputio me u bolnicu u Viroviticu da me tamo isto pregledaju specijalisti, psihijatri, da ne bi ispalo da je on naklonjen meni. Zašto sam tamo otišla? Zato što su se vršili pritisci, jer sam sama zaključila, ja nisam osoba koja je hodala po bolovanju, hodala oko liječnika. I ja sam zaključila kao laik da na njih vrši netko pritisak i na moju liječnicu opće prakse, jer vrativši se poslije k njoj, ona je bila druga osoba, ja joj zahvaljujem,
ona više ne vrši nikakav pritisak na mene, ona me upućuje na daljnje pretrage i bilo što ja trebam.